on je slojevit. Taj tekst je nevjerojatno slojevit, zapravo jer na prvo čitanje se nama sve učinilo kao ma dobro, to je jasno šta je i nema se sad tu šta puno. Što smo više ulazili u njega, to smo zapravo dolazili do toga koliko je Toler to zapravo već u startu slojevito napisao, jer to je kao pjesma, on je inače pisao pjesme, on je bio pjesnik, tako da je on imao tu, imao je tu dubinu upisanu u tim riječima. I evo, ja osobno nisam morao pisati ove zadatke, žao mi je to što nisam, zato što sam imao napisan, ovo što ja govorim je napisao Toler od riječi do riječi. Ali smo se i s tim poigravali i tražili načine kako da te rečenice možda malo osuvremenimo, osim naravno redateljskih poteza Vukovih, a to je stand-up varijanta sa mikrofonom direktno na publiku. Tako da, kažem, mislim, ta slojevitost, znači, prvenstveno dolazi od Tolera, a onda i Vukovog pokušaja da prokomunicira sa današnjicom. Pa nas je u tom smjeru, kroz taj radioničarski pristup, kako se je rekao, zapravo gonio da tražimo dublje.